Nisu htjeli na Božić, čekali su Štefanje. I dalje smatraju kako je program nestručan i prebrzo uveden. Ako se ne uspostavi komunikacija s ministarstvom, akcije će dodatno pojačati. Ministar ne pokazuje ni minimum pristojnosti da uopće nas primi na razgovor, da primi bilo koga drugog na razgovor. Dakle, način uvođenja ovog programa je više totalitaristički nego demokratski. Očekujemo da ministar trenutno suspendira ovaj nametnuti program koji je uveden bez znanstvene recenzije, koji je uveden bez javne rasprave i da uvede dva programa koji će nakon toga dati roditeljima mogućnost izbora. Za pravo na izbor zauzima se i kardinal Josip Bozanić. Ono što je na Božić govorio s oltara potvrdio je u razgovoru za Katolički radio. Javne škole nisu, kako kažu, državne škole. Tu ne može se vlast pokazati i predstaviti kao gospodar. Vlast je u službi tih škola. I za te škole doprinose svi građani. Ministru pak više nije do razgovora. U svojoj SMS poruci tek poručuje: nemam namjeru više potrošiti niti sekunde svog vremena na grozdove neistine i dezinformacije, kao ni na srednjovjekovne poglede crkve na današnjicu u 21. stoljeću. I dok se komunikacija na vrhu zaoštrava, na zagrebačkoj špici i u opuštenoj blagdanskoj atmosferi, i građani su imali što reći. Ili mi to sve skupa na živce, sve je isforsirano. Mi i dalje ćemo moći normalno odgajati djecu. Mislim, to nam niko ne brani. Možda određeni segmenti u tome, znači raspodjela, ono osnovna srednja škola, možda nije dobro raspoređeno, pa s nekim stvarima kasnije krenuti. Ali zašto ne? Nek djeca znaju šta. Saznaće ovako i onako. Ne? Mislim da je to zapravo da su crkva poduzela te akcije koje nije trebala poduzeti. Da se miješa u stvari koje nije trebala. Eli Pjaca Plavšić iz Foruma za slobodu odgoja također nije očekivala toliki angažman crkve. Da se energija više trošila na međusobnu komunikaciju i informaciju, ovaj scenarij smatra ne bismo gledali. Čini mi se da je sada kampanja sa različitih strana sve jača i jača. I čak imam dojam da je rasprava u jednom trenutku postala potpuno promašena iz razloga što se prezentiraju činjenice koje naprosto nisu istinite. Civilne udruge okupljene u platformu 112 također ne sjede prekriženih ruku. Ministarstvu su proslijedili cijeli niz dezinformacija koje u vezi s ovom temom kolaju po javnosti, te očekuju da se proslijede učiteljima i roditeljima.